Hvala lijepa, evo i s moje strane najljepše hvala što ste došli i evo zabilježili za nas vrlo bitne, važne dvije stvari, ali u principu imaju isti cilj, a to je izgradnja konkurentnosti naše općine Žepče unutar Bosne i Hercegovine i doprinošenje poboljšanja imidža same države. S druge strane, pronalaženje načina kako da privučemo nove investicije, nova znanja, nove inovativnosti na lokalno područje. Nama je drago što je taj certifikat ima toliko postavljene visoke kriterije i stvarno je trebalo da se dokaže da radimo u tom fonu i da planiramo. Bitno je ovdje reći da ono što mi smatramo i što je potrebno jeste da ovaj certifikat ne bude samo jedna potvrda, znači ona nas obvezuje za dalje, ali mora biti prepoznata od domaćih institucija, od mjerodavnih državnih organa, posebno što govorimo sada o podnošenju prijave i aplikacije za Europsku uniju, to je nešto što je prisutno u Europskoj uniji i mislim da kada bude prepoznat sa viših razina vlasti, da će općine koje stvarno dobiju taj certifikat dobiti prednost u odnosu na ostale u smislu da budu mjesto gdje će se moći upućivati investitori da dakle dobijaju one stvari koje oni trebaju. Ja bih sada evo prepustila riječ načelniku, on će vam više reći o samom značaju i održivosti za općinu Žepče, a onda evo. Hvala vam lijepa. Kako ne bi bio ponosan biti općinski načelnik u vrijeme kad je u Žepču bile dvije općine u jednoj općini, odnosno dvije općinske administracije funkcionirale na jednoj teritoriji, kad su nas svi nazivali crnom rupom u federaciji, kad su svi donatori, svi oni koji su tada dijelili novac za obnovu i moglo se to brže odraditi, zaobilazili općinu Žepče i danas doživjeti ovaj dan da dobijemo međunarodni priznati certifikat BFC, odnosno certifikat za povoljno poslovno okruženje. Itekako sam ponosan i ja i sva moja općinska administracija i sve općinske institucije koje su vezane za ovo i koje su radile na ovo. Uvijek sam imao cilj, uvijek sam želio da ta općinska administracija ne bude birokracija, da bude administracija i da bude za sve. Uvijek sam težio da općinska uprava bude prije svega efikasna, ekonomična, otvorena, a evo sve zadnje vrijeme i moderna. Ja mislim da smo na tome planu uspjeli, a to je evo pokazao da je potvrda i taj BFC certifikat. Mi smo na neki način sami sebe testirali u ovome. I kad smo krenuli ovo, kad smo trebali aplicirati, Bože moj, idemo, podnijećemo aplikaciju da se testiramo, da vidimo da li je dobro ovo što mi radimo, da li trebamo šta ispraviti, da li trebamo šta prepraviti, iako smo se uvijek potajno nadali da je to dobro, da je to ispravan put na koji radi općina Žepče. I stvarno mi je drago da smo u tome uspjeli, to općina koja ima najskromniji proračun možda u svih tih općinskih administracija koji se prijavili za ovaj certifikat. I šta čovjek sad očekuje od toga? Jednostavno da i buduće nastavimo raditi istim tempom, istom dinamikom. Nije certifikat nešto da ćete sad dobivati projekte, da ćete dobivati novac. To je samo da budete što više uvezani, da radite u skladu sa planovima koje imate, da sve što u općini funkcionira, da znaju jedni za druge i da svi budu uključeni u svoje projekte. To je nešto važno za Žepče. Ali još jednom kažem, proći takav trnovit put, što nijedna općinska administracija nije prošla i doći situaciju da dobijete BFC certifikat, uz svu moju skromnost je stvarno nešto veliko. I kažem, mi od ovoga certifikata očekujemo da prije svega suradnju i od domaćih i od međunarodnih institucija. A posebno očekujemo da budemo prepoznatljivi od domaćih institucija koji su zaduženi za ekonomski razvoj, u njihovim svim planovima koje one imaju. A također da i mi ćemo sami sebe promovirati, a da nas i oni promoviraju na sve načine i sve ovo što mi imamo, odnosno mogućnosti za razvoj općine Žepče i potencijale koje mi imamo. I na ovome nećemo normalno stati. I dalje ćemo mi njega usavršavati, dorađivati, ali evo kažem još jednom, drago mi je u ime svih Žepčanki i Žepčaka
da smo ovo dobili i da je ovo dokaz kako se upornim radom sve može prevazići, svi problemi i politički i sve ono što si imao na terenu, a doći u ovu situaciju. I još jednom kažem, itekako sam ponosan da mi budemo među te 3 općine samo u federaciji. I ja evo još jednom koristim priliku da se zahvalim svim svojim pomoćnicima, općinskom vijeću i svim ovim institucijama koje su radile i koje su bile na ovom projektu i javnim ustanovama, javnim poduzećima, a posebno razvojnoj agenciji Žepče. Šta će to konkretno značiti? Dakle, koje to benefite može lokalna zajednica imati sada kada ima to u ruci? I vi gospodarstvenici, da vidimo sad, ja imam to, što sam sad bolje od onoga ko to nije? Ja sam malo prije spomenuo da bez obzira što BFC certifikat dobijete ili bilo koji certifikat kad dobijete, ako vam je to mrtvo slovo na papiru i ako će to negdje u latici ostati, onda od toga nema ništa. Ovo nije to. I da ga mi nismo dobili ovaj certifikat i da nismo aplicirali na ovaj poziv koji je bio, mi bi nastavili raditi onako kako smo radili. Javno, voditi javni privatni dijalog. U stvari mi sve ovo što smo u certifikatu dobili potvrdili, mi to živimo. To je to. Mi uvijek stojimo iza toga. Ali ja očekujem kao općinski načelnik, ako neko pretražuje općine, lokalne samouprave, pa valjda ako vidi na nekoj stranici da neko ima gore u onom putu BFC, da mu stalno bljeska da će se obratiti prije toj općini. A i da si ga dobio, on mora sam zaključiti da ga nije mogao dobiti na pamet, da je morao itekako nešto odraditi da dobije to. Jer ovo je stvarno su visoki standardi da ovo neko dobije. Znači, i rekao sam, očekujem da budemo mi prepoznatljivi, a da i nas više razine vlasti domaće više promoviraju nego mi sami sebe i da nas oni uključuju u razne razvojne programe koje oni imaju. Mogu ja, evo dopuniti samo. Načelnik je rekao, ono što su konkretni rezultati, znači jeste da je uspostavljen centar za investitore. Uloga centra investitore jeste da osim informacija radi posao za investitora i domaćeg i stranog. Što to znači? Znači da investitor treba da ostvari određena prava na nivou kantona ili viših nivoa vlasti. Tim agencije zajedno sa službama rješava predmete koje investitor ima. Tu je prednost naša u odnosu na druge općine. Mi smo osposobljeni nakon ovoga da to uradimo i investitor je već prepoznao taj dio, znači radimo kao tim investitora. S druge strane, načelnik je već odgovorio, naše lokalne politike će ići u pravcu privatnog sektora u smislu poticaja, subvencija, određenih mjera stimulacija. Ono što treba reći ovdje jeste da naš fokus dalje jeste u obrazovanje radne snage koja prije svega treba za potrebe investitora i to je neki treći naš pravac koji će ići, koji je benefit u odnosu na ovo. To su znači konkretne stvari jer investitor kad dođe, on vam iskreno najmanje pita za to koje povlastice ima. Najviše mu je potrebno informacije, drugo, kontakti na višim nivoima, rješavanje registracija, rješavanje određenih mjera poticaja, tu je uloga centra za investitore i općinskih službi. Mi smo za to spremni. Osim što smo radili na svojim unutarnjim procedurama, ja to tako kažem, kroz BFC i osnivanjem ovih određenih alata, na koji način da razgovaramo i privlačimo investicije, dijaspora je jedan od izvora financiranja na lokalnom području, odnosno bolje rečeno, ja kažem da je dijaspora naš lokalni resurs za unapređenje održivog razvoja općine Žepče. S tom namjerom i s tim ciljem koji smo mi u općini definirali, naravno i od strane općinskog načelnika i službi, mi smo odlučili da s dijasporom uspostavimo malo drugačiji dijalog koji će doprinijeti svima nama zajedno u okruženju, naravno najviše razvoju našeg teritorija. Sam projekat je podržan od Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine, sektor iseljeništva, koji unazad nekoliko godina doista radi dobar posao i ostvaruje dobru komunikaciju sa BiH dijasporom. Znate da je BiH dijaspora ima ukupno negdje oko 2 milijuna iseljenika i da smo
prvi u Europi, a 7. u svijetu po broju naših iseljenika i najveći broj i novaca dolazi iz dijaspore, međutim pitanje je koliko mi koristimo dijasporu, odnosno koliko prepoznajemo važnost te dijaspore u cjelini, koliko smo uopće spremni da ostvarimo dijalog sa dijasporom u interesu svih. Mi u općini Žepče nećemo i ne želimo čekati više nivoje vlasti, želimo sami raditi na svom području jer sva događanja se događaju na ovom lokalnom području. Vrlo često se dešava da investitor odustane zato što u samoj općini nije dobio zadovoljstvo, bez obzira na više nivoje vlasti i politike. Znači, sav život se odvija upravo na lokalnom, što je načelnik rekao, mi ovdje živimo ovaj život i zato mi kao općina želimo unaprijed da neke stvari poduzmemo. Ono što je bitno ovdje naglasiti u projektu da smo imali partnere privatni sektor. To su dvije kompanije, Kamin Studio iz Norveške, vlasnik je znači Žepčak koji je otišao godinama raditi, živjeti u Norveškoj, osnivač dvije kompanije koje je osnovao u općini Žepče i on je dao podršku u samoj kreiranju ove ideje i firma Praha koja je, vlasnik je znači Žepčak, radi posluje u Češkoj, on je izgradio ovdje solarnu elektranu i oni su dali podršku u tom dijelu gdje smo opet povezali taj interes. Opći cilj je, već sam rekla, jeste održavanje aktivne veze sa dijasporom u korištenju zajedničkih gospodarskih ljudskih potencijala koji će doprinijeti održivom gospodarskom razvoju. Realizacijom ovoga projekta, osim što ćemo ojačati naše interne kapacitete, znači vidjet ćete da smo uspostavili web stranicu koju ćemo prezentirati, uspostavili smo jedan interaktivni dio gdje ćemo imati ponudu i potražnju radnih mjesta i poslova, to je sve prema potrebama dijaspore. Mi ćemo na neki način kreirati s dijasporom sve ono što njima bude u narednom periodu potrebno. Da li je to usluge pisara, da li je to usluge povezivanja s firmama, da li je to usluge oko toga, znači bilo šta što oni budu tražili. Vrlo je bitno ovdje naglasiti da dijasporu ne gledamo samo kroz kapital koji ona donosi, nego je gledamo i kroz znanje i vještine koje ona stekla u Europskoj uniji ili u svijetu, koja su nama trenutno nisu nam dostižna ili nismo u mogućnosti sve doći do njih. Oni nam žele to besplatno, ja bih tako rekla, dati, naučiti nas, na neki način biti naši mentori i to je ono što smo mi prepoznali kroz ovaj projekat. Evo, načelnik će možda više govoriti o daljim detaljima, a ja ću svakako se uključiti. Ovo je znači onaj okvir, osnovni cilj i namjera zašto smo uopće ušli u ovu priču. Ja ću opet vratiti na ono što općinska administracija sa svim svojim agencijama, ustanovama aplicira na mnoge projekte, prije svega iz razloga, još sam jednom rekao, našeg proračuna vrlo skroman mali. Onda mi kroz te projekte razne završimo određene poslove, završimo određene projekte, a sve za stvaranje boljih uvjeta na cijelom našem području. Evo i ovaj projekt koji je Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice državno raspisalo, isto smo aplicirali jer nam je bio interesantan jer se do sad ta dijaspora na drugi način okupljala. Više je to bilo onako kroz neko druženje, okupi se pa to raziđe, ništa konkretno tu, a ne bude nam je to bilo interesantno. I opet mi je drago što smo ti nekakvi 15 općina koji se prijavile, negdje 6-7 prošlo, 6-7 je otpalo, da smo mi opet na drugom mjestu po bodovima koje smo dobili za ovaj naš program. Evo interesantan je, kao što direktorica reče, partnerstvo s dijasporom za održiv ekonomski razvoj. Znači, to vam je reći nešto konkretno, a prije svega na toj žepačkoj večeri, večer za dijasporu ili dalje uvezivanje, sve što je bude, prije svega ćemo doći do podataka gdje ko radi. Govorim sve od ovih poduzetnika koji radi. Da li on u poduzetništvu, da li je u kulturi, da li je u sportu, na sve načine da se neki Žepčanka i Žepčanka bavi nečim u svijetu. Prije svega na taj način ćemo se upoznati, uvezati, a onda probati konkretne poslove stvarati i da ta komunikacija bude dvosmjerna, da to se ne završi samo na toj večeri dijaspore koja će biti 26. ovog mjeseca, nego da ta veza zavičaja i dijaspore uvijek postoji. Mi nismo krivi sad što smo mi, da godom nismo prvi u Europi
o dijaspori i iseljeništvu, ali evo takva nam je ta sudbina, ali opet ima nešto drugo, svatko voli ovu Bosnu i Hercegovinu i pogotovo ja se vraćam na svoj žepački kraj, na svoje Žepče. A posebno mi je drago što mnogi to ljudi koji odu vani, koji zarade novac, otvore poduzeća ovdje u Žepču. I on je bio u dijaspori, i dalje firmu ima i u Europi, a ima je i ovdje u Žepču. I on na bilo koji način, on uvijek pomogne, bez obzira na te 3 milijarde i nešto što se ubrizga od dijaspore novca u Bosni i Hercegovini. Ovo je nešto drugo, ovo je konkretno kad imate poduzeća, odnosno ljude koji su Žepčaci, rade u Europi i onda još otvore firmu ovdje. Ja ću samo nabrojati, evo neke, da i vi znate, ne znam, tvrtka Eurogrupa u Hrvatskoj, tvrtka Đuzel Group koji ima i ovdje firmu i u Italiji, poduzeće Kromont i ovdje u Italiji, Kamin Studio i u Norveškoj i ovdje, Praha DO i u Češkoj i u Žepču, Titanic i Austrija i Žepče, Velvos također ovdje u Žepču i u Austriji, Teknoterm firma koja ima i ovdje, imate i u Norveškoj. Evo, kroz ove naše susrete, kad mi se okupimo, oni će se dalje uvezivati. Ovo je prvi puta, ali to neće biti zadnji puta. Jer vrlo je teško doći do podataka gdje ko radi, gdje se čime bavi. I evo, cilj je znači, da se prije svega uvežemo, nastavit će se dalje kad se stranica otvori. Malite ne da svaki Žepčak i Žepčanka zna u cijeloj Europi ili u svijetu gdje se pa ima i van Europe također koji imaju poduzeća, svoje tvrtke i van Europe, a također ovdje i u Žepču. Evo ja ne bi toliko, ali evo hoću da kažem to da kad god naiđete na određene razgovore s nekim koji je u Europi, onda od njih nekad doživite da oni vas stavljaju u stalak, da vam počnu pričati abecedu, onda kad im predočite da to sve što on govori, da smo mi to već prošli, da su mi to sve uradili što on traži, pogotovo kad im sad pokažemo to, šta je to prošlo se sve i šta smo mi sve činili da ljudi to uradi. U svakoj životnoj oblasti. Nema tko se nije educirao i tko nema mogućnost da dođe u razvojnu ili sa općinsku administraciju, da mu se pomogne u njegovom biznisu ili životu. I nije to samo u biznisu, nego i u kulturi, i u sportu i svemu drugom. Evo i to će biti jedna prilika da se oni s tim upoznaju, a normalno da ćemo mi prihvatiti njihove ideje koje oni rade, a imat će sve informacije šta se dešava u njihovom Žepču, odnosno u njihovoj rodnoj grudi. A cilj je da se, kaže, zavičaj uveže sa dijasporom i da se to nikad i ne prekida, iako se to u biti nikad i ne prekida.